Grad Osijek nije Chicago. Nikakve ucjene nećemo pristati, makar od koga dolazile. Vrijedno ćemo raditi svoj posao kao i do sada. Aludirao je Bubalo na Matkovićeve priče o djedu koji je s Al Caponeom švercao piće u Chicagu. Taktika ucjene u Osijeku ne prolazi, poručio je Bubalo. Kazao je kako je Matković itekako ovim potezom prekoračio svoje ovlasti, naglasivši kako su gradska poduzeća teškom mukom stabilizirana i kako se ne može dopustiti da se sada bilo tko s njima kocka. Može i Matković, može bilo tko jurniti na Bubala, ali nama je posao red, rad, disciplina i upravljanje sustavom itekako prioritetno. Dotični gospodin je imao prigodu u prethodnim godinama upravljati sustavima, neću se osvrtati na jedan, ali znamo di je prošao, uvijek su svi bili krivi, a ne on. Pa makar to bilo i zadnja njegova lokacija gdje je bio. Prema tome nemam potrebu dodatno govoriti o njemu. Što se mene tiče, on je završena osječka priča. Inicijativu za Matkovićevu smjenu potpisali su svi HDSSB-ovi vijećnici u gradskom vijeću. Ocjenjuju da Matković sa svojih nekoliko vijećnika, koji kažu više podsjećaju na trgovačko društvo nego na klub vijećnika, više nema potporu vijećničke većine, te da je ovim svojim potezom zloporabio položaj i prekršio svoje ovlasti. Potvrdila je to i tajnica grada Jadranka Nikolov. Činjenica pokretanja bilo kakvog prijedloga se događa pred samim vijećem. Nesporno je da je gospodin Matković, kao i bilo koji vijećnik, mogao i može pokrenuti postupak koji je pokrenuo, ali kao vijećnik, a ne predsjednik gradskog vijeća i unutar gradskog vijeća, dakle vijećnicima gradskog vijeća, a ne izvan institucijama izvan gradskog vijeća. Prema tome, da, to nije sukladno odredbama članka gdje je propisano koje su nadležnosti predsjednika gradskog vijeća. Sjednica gradskog vijeća na kojoj bi se trebalo odlučivati o Matkovićevom razrješenju trebala bi se održati u roku 30 dana, a ako je ne sazove predsjednik vijeća, mogu je sazvati vijećnici ili gradonačelnik. Cijeli slučaj privukao je i veliku pozornost medija. Piše se da je Matković dugo nezadovoljan i da traži načine kako zadovoljiti političke apetite, a u planu rušenja osječkog gradonačelnika navodno je razgovarao i s SDP-ovkom Biljanom Borzan i s HSP-ovcem Danielom Srbom.